Promocija šeste generacije sveučilišnih prvostupnika i prvostupnica sveučilišta u Dubrovniku održana je u subotu. Svjedodžbu je dobilo ukupno 175 prvostupnika i prvostupnica sa šest sveučilišnih odjela. Odjela za ekonomiju i poslovnu ekonomiju, pomorskog odjela, odjela za elektrotehniku i računarstvo, odjela za akvakulturu, komunikologiju te umjetnost i restauraciju. Dodijeljene su i dodatne diplome najboljim studentima, te rektorove nagrade za najbolji uspjeh u akademskoj 2011-2012. To je trenutak kad se za svoj studentski trud i mar prima pisano svjedočanstvo o sposobnosti, uspješnosti i dostignutom stupnju znanja i vještina. Sigurno je netko od vas to postigao s nešto više, netko s nešto manje truda, ali netko bez toga. Jer nema lakog studija ako se želi doista studirati. Koliko je svaki od vas zapravo u svojem studiju profitirao, to će pokazati budući vaš život, vaš profesionalni angažman i uspjeh. Želimo da iz ove sredine odnesete najljepše uspomene, te da što prije zaboravite nesporazume ili neugodnosti koje ste možda doživjeli tijekom obrazovanja. Želimo da se brzo snađete i afirmirate u poslu, te da potvrđujući sebe potvrdite i sveobuhvatno znanja koje vam je ovo učilište omogućilo. Želimo da i vaše stečeno znanje bude temelj poželjne budućnosti Hrvatske.